Sada bih dodatno za mogućnosti financiranja pozvala predstavnicu Hrvatske banke za obnovu i razvoj i gospođu Jadranku Mršić-Hebrang. Evo, ja vas sve lijepo pozdravljam također u ime Hrvatske banke za obnovu i razvitak i nadovezat ću se s ovom svojom prezentacijom ukratko na svoje kolege iz Hrvatske udruge banaka, kako i na koji način se u mogućnosti u suradnji sa poslovnim bankama iskoristiti možda i kreditne linije koje HBOR nudi za prijavu na ovome natječaju. Možda na samom početku vjerujem da je većina vas već i koristila možda izravno naše neke programe kreditiranja ili u suradnji s bankama. Znači u okviru njih pratimo poticaj i investicije u ulaganja u malo i srednje poduzetništvo, izvoz, obnovljive izvore energije, zaštitu okoliša, turizam. Naime, nemam namjeru ovdje prezentirati niti pričati o svim tim programima kreditiranja, već smo izdvojili samo one koje smatramo da su interesantni za ovaj natječaj, znači da se u okviru kojih se projekti po ovome natječaju mogu aplicirati, a to su program Nova proizvodnja, koji je dugoročni program financiranja koje HBOR provodi u suradnji s bankama, koji omogućuje ulaganje u nove tehnologije, certificiranje proizvoda s ročnošću do 14 godina, uključujući poček do 3 godine. U okviru ovog programa kreditiranja, kao i svi ostali naši dugoročni programi kreditiranja, pokrivaju kompletno ulaganje u materijalnu imovinu, a jedan dio je moguć za financiranje i obrtnih sredstava. Tako, na primjer, u okviru ovog programa Nova proizvodnja moguće je ulaganje u obrtna sredstva od ukupnog iznosa kredita do 30%. Zatim gospodarstvo, znači ulaganje u modernizaciju proizvodnje, proširenje kapaciteta postojećeg poslovanja i izgradnju novih proizvođačkih kapaciteta. To je također ročnost do 12 godina, uključujući poček do 2 godine i prate se sve investicije, odnosno materijalna ulaganja i mogućnosti su svi mali i srednji poduzetnici podnijeti zahtjev za kredit. I poseban program je turizam s ročnošću do 17 godina, uključujući poček i do 4 godine, koji pokriva kompletnu turističku ponudu, odnosno unapređenje smještajne ponude što se tiče hotela, apart hotela, pansiona, turističkih naselja, kampova, povećanje prepoznatljive hrvatske flote malih obiteljskih plovećih hotela, znači kompletno u dodatne sadržaje, sve s ciljem jačanje konkurentnosti malih i srednjih poduzetnika u turističkim destinacijama. Znači, karakteristično za sve ove programe kreditiranja da su dugoročna ročnost od 12 do 17 godina, koji je naravno samo specifičan za turizam, da je vlastito učešće u pravilu po svim programima kreditiranja do 25%, što znači da u principu financiramo 75% ukupne predračunske vrijednosti i investicije. I ono što bih stavila posebno naglasak kroz ovaj jedan primjer i što smo već i do sada na samome početku i od kolega iz Ministarstva poduzetništva i obrta čuli, da jedna određena specifičnost kroz naše programe kreditiranja tko će se sada javiti, a to je da neće biti u mogućnosti kombinirati poticajnu kamatnu stopu koja u sebi sadrži potporu sa ovom grant shemom. Vjerujem da većina vas zna da u okviru naših programa kreditiranja sve kamatne stope su poticajne, znači sadrže potporu i one trenutno iznose za male i srednje poduzetnike 4% godišnje, s tim da su sve te kamatne stope za ulaganja u nove tehnologije, industriju i turizam privremeno smanjene još za 1% bod, što do 30.6.2014. godine iznose 3%. S obzirom da sredstva darovnice Europske unije u okviru ovoga natječaja su 60% opravdanih prihvatljivih troškova, što znači da je u ovom slučaju iskorišten maksimalni intenzitet regionalne potpore, nije u mogućnosti se kombinirati uz ova sredstva Europske unije i još potpora u obliku subvencije kamate ili bilo koja neka druga potpora neke druge institucije. Naime, bez obzira na to, HBOR je u mogućnosti dodijeliti opću kamatnu stopu i ta opća kamatna stopa, i s obzirom na ovu dugoročnu ročnost programa kreditiranja, vjerujem da će možda za neke poduzetnike i u suradnji s njihovim poslovnim bankama, ako to oni tako ocijene, biti još uvijek prihvatljiva u praćenju njihovih projekata. I mi smo ovdje izdvojili na jedan primjer, na primjer izgradnje hotela ukupne vrijednosti 20 milijuna
kuna i cjelokupni projekt je apliciran prema darovnici Europske unije po ovom natječaju. Znači svi opravdani troškovi planirani su kao temelj za odobrenje darovnice u iznosu 60% je to najviši iznos regionalne potpore. Ukoliko poslovna banka ucijeni klijenta s kreditnim rangom jak i kolateralizacijom normalne i ročnosti do 14 godina uključujući plus poček od 3 godine, sukladno trenutnim važećim programima kreditiranja HBOR-a po turizmu, na primjer kamatna stopa je 3% i ona sadrži potporu. Međutim, opća kamatna stopa temeljena na referentnoj može iznositi 3,24%, što znači da je to kamata koja još uvijek u sebi ne sadrži potporu i koja poduzetniku u ovom trenutku može biti prihvatljiva za financiranje njegovog projekta. Sve ovisi o tome kako i na koji način poslovna banka ocijeni klijenta, znači njegovo dosadašnje financijsko poslovanje plus njegov projekt koji prijavljuje. Ukoliko, na primjer, je ocjena rejtinga zadovoljavajući i kolateralizacija normalna, opća kamatna stopa koja ne sadrži potporu može iznositi 5% ili je slabi kolateralizacija normalna može iznositi 6,5 do 7%. Znači, u dogovoru s poslovnom bankom, ovisno o ocjeni rejtinga i kolaterala, kamatne stope koje ne sadrže potporu mogu se kretati u nekom rasponu 3,5-4 do 7,5% i u principu u dogovoru sa bankom ćete ocijeniti da li se prijaviti na ovaj program kreditiranja ili ćete uz komercijalne uvjete sa vašom poslovnom bankom. Ili jedan drugi primjer također gdje s obzirom da se u okviru ovog natječaja mogu prijaviti dosta i veliki projekti, ako je recimo vrijednost 40 milijuna kuna, 20 milijuna za izgradnju hotela se aplicira recimo prema darovnici Europske unije, a ostalih 20 milijuna za opremanje se ne aplicira. U tom slučaju je moguće su dva izvora financiranja, odnosno dva ugovora o kreditu gdje se ovih 20 milijuna koji se prijavljuju za opravdane troškove mogu financirati uz komercijalne uvjete banke, a ovih preostalih 20 milijuna uz poticajnu kamatnu stopu HBOR-a. Sve ovisi naravno kakva je struktura ukupne investicije. Ono što je još jednom je važno za naglasiti da se nikako ne može potpora dodijeliti za iste opravdane troškove. I evo za sam kraj bih naglasila da sve inače naše programe kreditiranja provodimo isto tako i uz podjelu rizika s poslovnim bankama, tako da je moguće znači vaše projekte prijaviti na način da s poslovnom bankom dijelite rizik, to je 50% rizika prihvaća banka, 50% HBOR. U tom slučaju se prihvaćaju uobičajeni instrumenti osiguranja u istom redu namirenja HBOR-a i poslovne banke i ta kamatna stopa ukupnog kredita je ponderirani prosjek kamatnih stopa i HBOR-ovog kredita i poslovne banke. Međutim, kompletnu obradu i kompletnu ocjenu rizika u tom slučaju obavlja banka. Ja sam nastojala kratko, sažeto vam isprezentirati kako i na koji način još uvijek možete koristiti naše kreditne linije u suradnji s bankama. Vjerujem da ste već i sad u jednoj visokoj fazi pripreme i pregovorima s obzirom na ove kratke rokove i da ćete možda pronaći interes isto tako u praćenju vaših projekata i kroz ove naše uvjete. Hvala vam lijepa.